ja sam tu ostavio novine i ja sam gledao sportske novosti. A u novinama ti je 30.000. To je fair. 30.000 eura Širić je 2011. uzeo od Hrvoja Maleša, tadašnjeg predsjednika uprave Hajduka i USKOK-ova pouzdanika. Prema optužnici Širić je tražio 85.000 eura da Hajduku u toj sezoni bude omogućeno takozvano pošteno suđenje. Nakon ove primopredaje Širić je uhićen. Svoju poziciju u sportu, dajući vjetar u leđa klubovima koji su pristali plaćati pošteno suđenje, podredio je vlastitim probicima, ponašajući se kao suvereni vladar virtualne nogometne igrice. Sutkinja se posebno osvrnula na Hrvoja Maleša, koji je, kako istaknula, cijeli svoj život na određeni način stavio na kocku u interesu ovog suđenja. A niti jedan čovjek iz struke, a ispitali smo 25 svjedoka, sve redom uglednih nogometnih djelatnika, nije rekao da je Maleš pokazao svoju građansku hrabrost. Širić mora vratiti 3.000 eura mita koliko je prema optužnici uzeo od Šprajcera, dok mu je 30.000 eura mita koje je preuzeo od Hrvoja Maleša već oduzeto. Uz to mora platiti oko 40.000 kuna sudskih troškova. Na presudu će se žaliti, a na objavi se danas nije pojavio. On je u Osijeku, dakle već dolazak ovdje mu stvara određene troškove, vjerojatno i nečim drugim zauzeti jer je svaki put bio. Kaznom nije zadovoljan i Neven Šprajcer. Iskreno nisam zadovoljan, nemam šta reći. Od početka sam govorio da nisam kriv. Smatramo da je sud precijenio dokaze koji su teretili optuženika, zapravo da su bili najmanju ruku dvojbeni. U USKOK-u su djelomično zadovoljni. Ured je zadovoljan osuđujućom presudom, to smo i očekivali. A što se tiče izrečenih sankcija, po pisanom primitku pisanog otpravka presude ćemo o tome odlučiti, ali najvjerojatnije ćemo uložiti žalbu. O žalbama će odlučivati Vrhovni sud, najvjerojatnije sljedeće godine. O ovoj temi nastavljam razgovor u Studiju 4 s mojom večerašnjom gošćom. Lijepo pozdravljam Deu Ređić, urednicu sporta na Indeksu HR. Dobro večer vama i gledateljima. Evo, što po vama o hrvatskom nogometu, ali naravno i hrvatskom društvu znači ova nepravomoćna presuda? Pa evo, nakon afere Offside više ne možemo reći ono što se voli u narodu reći da padaju male ribe. Jako je dobro da je sutkinja Grahovac, koja je sudila i u slučaju Offside, vratit ću se na ove njene riječi, da nitko od svjedoka ispitanih nogometnih dužnosnika kroz ovo suđenje, ovaj slučaj, nije izrazio uopće nikakvu... Hrvoje Maleš je ispao zaista jedan cinker, zaista osoba koja eto je na neki način mora ignorirati dalje svoj nogometni put koji je bio vrlo kratak i zbog toga, zbog ovakvih riječi je bitno da te presude se čuju i možemo govoriti da čak i neki novinari, moji kolege pisali su nakon što je Maleš otišao iz Hajduka na način na koji je otišao, da Hajduk bez takvog jednog čovjeka, da Hajduk sa jednim takvim čovjekom više neće moći napraviti dobre poslove. Pa evo, ja vidim da je i nedavno je i u Bayernu velika afera, njihov direktor dugogodišnji je otišao, pa ja ne znam baš da će Bayern propasti zato što je netko zbog nelegalnih, nečasnih radnji završio tamo gdje bi trebao biti u tom momentu i zbog toga mislim da su ove presude dobre i da zaista ih pozdravljam u svakom obliku. Bitno je da se naglasi taj dio presude. Je li Širić bio, kao što je sutkinja danas u presudi navela, suvereni vladar virtualne nogometne igrice? Gledajte, gospodin Željko Širić je dugogodišnji nogometni djelatnik unutar hrvatskog nogometa. On je sudac, on je predsjednik sudačke komisije, on je bio dopredsjednik HNS-a i apsolutno je osoba koja je bitna, koja je relevantna i koja je zaista drmala ne samo hrvatskim nogometom, nego prije svega jednom institucionaliziranom pljačkom koja se događala svih tih godina i on je bio njezin predvodnik. Zato zaista mislim da je svoju nedodirljivost više puta iskazao, osjetila sam je i na svojoj koži nekoliko puta, tako da možemo reći da je na taj način pogleda cijelu tu situaciju. A kako se on uspio tako visoko u nogometnoj hijerarhiji popeti? Ja ću podsjetiti na put gospodina Željka Širića koji daleke 80. godina već počinje suditi, mislim da je u pitanju 82. Prema vlastitom priznanju on je svoje bogatstvo stekao švercanjem rifli i popranjem biljarskih stolova. Nakon toga slijedi njegov ratni put u kojem je on godinama suborac i prijatelj Branimira Glavaša. Također moramo uzeti u obzir jednu situaciju da je Osijek
nije samo rasadnik talenata, nego i godinama rasadnik sudaca zbog broja klubova koji ta županija ima. Broj klubova veći znači i veći broj predstavnika unutar tijela HNS-a, što znači više glasova za predsjednika. Moramo također spomenuti da 1995. godine, dok je Zdravko Mamić bio u izbjeglištvu, dok je u Dinamu u to vrijeme bio Franjo Tuđman, je također bio u Osijeku i već onda su počele se stvarati nekakve veze koje su kasnije dovele do pojave da imamo u jednom momentu na ljestvici sudaca HNL-a 5 sudaca iz Osijeka, jednog iz Splita, jednog iz Zagreba, što je zaista, to dovoljno govori o jednoj moći koja se tamo koncentrirala, prije svega sudačka. Gospodin Željko Širić je bio zaista jedan lokalni šerif, imamo i ja sam razgovarala s puno ljudi koji su gradili kuće, vinograde, voćnjake da bi napredovali na sudačkoj ljestvici, i njemu i njegovim kolegama. On je jednostavno u pravom smislu riječi bio i još uvijek zapravo ga se mnogi ljudi u Osijeku boje, on je lokalni moćnik tamo bio, kaže, evo jedan gospodin je rekao, osoba koja prstom dozove županijskog suca da dođe za stol, osoba koja se bojala policije. To je zaista tako bilo tamo. Zanimljivo je da je sutkinja opisala Maleša Hrvoja kao čovjeka koji je zapravo cijeli svoj život stavio na kocku vezano za ovo suđenje. Što vi o tome mislite? Pa ja mislim da on zaista dosta riskirao. Ja ne mogu govoriti o koje su njegove namjere bile, ali mi moramo pozdraviti tu odluku. Taj čovjek je napravio nešto što se nitko nije usudio, ne zato što se boji, nego zato što zaista je nekako dojam da je svima bilo lakše funkcionirati u takvom jednom mulju. Pa evo, dala sam vam malo prije primjer da jednostavno nitko od tih ljudi nije pozdravio, od ljudi koji su sudjelovali u tom procesu kao svjedoci ili tako dalje, ili u bilo kom svojstvu, nitko nije doveo u pitanje činjenicu da se Maleša marginalizira, a da je Širić zaista i cijelo, evo, do prije neko vrijeme bio gost koji sjedi u loži Hrvatske nogometne reprezentacije. To je zaista skandalozno. To je skandalozno. Vi ste sa Širićem danas osuđenim također na sudu. Možete li nam reći o čemu se radi? Pa mogu reći, upravo se radi o događaju koji se dogodio na nogometnoj utakmici Hrvatske reprezentacije protiv Velsa u Osijeku, kvalifikacijska utakmica za svjetsko prvenstvo, kada sam snimala gospodina Širića kako vidno alkoholiziran, pokušava uvesti u ložu svoje prijatelje koji nemaju službenu akreditaciju, i završila sam na način da sam maltretirana, da mi je razbijen mobitel, da sam, eto, tako, završila na sudu s njim, i nadam se da će to završiti u najboljem mogućem. U kojoj je fazi predmet? Evo, ja sam prije 5 dana bila baš sa Željkom Širićem u sudnici i čak me i on ispitivao je li ima pravo na to, jer s obzirom da je tužen, i tako je bilo neugodno iskustvo, mogu vam reći. Dobro. Svjedoci smo presuda u slučajevima offside, dakle u slučaju pošteno suđenje. Je li po vama na tragu čišćenje močvare i što još treba, što je još ostalo za očistiti? Ja ću reći prije svega da se država ogleda prije svega u zakonima kakve ima. Zakoni koji se tiču sporta u ovoj zemlji apsolutno ne funkcioniraju, to je problem. Drugi veliki problem je ta slojevitost nadležnosti, kako ja zovem, odnosno u kolokvijalno rečeno bi to bilo da jednostavno ne znate ko je zadužen da sankcionira određeno ponašanje, i to se konstantno kroz zakone vrti, i veliko pitanje trenutno u nogometu, i ja mislim da je ono i najviše vezano uz odlazak Zdravka Mamića iz Dinama. Ja mislim da on nikad neće otići iz kluba dok ima interes u tom klubu. Njegov interes se isključivo gleda kroz novac, on sportsku viziju kao takvu ne poznaje i on je zaista sjajan trgovac. Kažu prekupac ljudima. Da, i trgovac djecom, kažu moji kolege u Alač konkretno, on voli tako to reći, ja se apsolutno s njim slažem, ali to je možda zapravo i najbolji opis koji je ikad dao netko za to. Međutim, reći ću da zakon koji trenutno je na čitanju, prvi njegov prijedlog je odbijen, sad ide u proceduru drugi, o funkcioniranju udruga neprofitnih organizacija u Hrvatskoj, a 90% znamo sportskih klubova da su zapravo udruge, i tu će se, ovisno o tom zakonu, će se... Samo još kratko, imaju li Šimić, Bišćan, Šokota i Marić šanse za uspjeh sa ovom svojom idejom? Šanse imaju za uspjeh oni koji će uspjeti progurat da se skupi zaista ta kritična masa, a to je onaj dio građana koji je onda više gradonačelnik Bandić i njegovi uredi koji cijelo vrijeme koče ono što je inspekcija dobro napravi ministarstvo, onda to dođe kod Bandića, onda on to koči. U momentu kad on ne bude više mogao kočiti tu kritičnu masu, onda će se događati po meni promjene, a
pozdravljam inicijativu da bi se ti članovi prikupili, naravno da će biti lakše uz takva imena. Da, hvala lijepa na gostovanju u emisiji Studio 4. Hvala vam.